Poštovani slušatelju i poštovani slušatelji, pokušajmo čuti a što je to zapravo korizma ili što bi trebalo napraviti u korizmi. Što to, koji zaokret da napravimo? Jedno je važno. Nemojmo kako smo to običavali mi vjernici u korizmi, samo preokratati svoje grijehe, analizirati ih, pa ih ispovjedati. I onda naravno još dublje u njih se ukorijeniti. Nemojmo uopće ispitivati grijehe, nego ispitujmo kreposti, dobrotu, marljivost, povjerenje, radi, radinost. Dakle, okrenimo se prema onom pozitivnom i dobrom i to izgrađujmo. Jer šta vredi se boriti protiv tame u tvojoj sobi? Zar vredi otvoriti prozore da bi istjerao tamu? Ne. Jednostavno, ono suprotno tame napravi, upali svjetlo i tame nema. Ako si bio zao, sada upali dobrotu. Ako si nekog povrijedio, sada upali pokajanje i reci mu da ti je žao, nek ti oprosti. Ako si bio negdje u, u tami mržnje i psovke, sad počin blagoslivljati. I razumi, se čovjeka isplati samo ljubiti. Svaki je čovjek kao malo dijete. Pekad kad izgleda zločesto, ono je dijete kome treba pomoći. I ako vidiš dakle da se ne da raditi, onda baš idi raditi. Šta bi trebalo napraviti? Obično se preporučuju korizmi da znamo post unaprijediti u sebi, drugo da znamo i milostinju davati, dakle biti darežljivi drugima i da bismo znali s Bogom biti u kontaktu, molitva, post. Kaže jedna anegdota da su dva monaha u vrijeme posta bili u jednom svome Gostinskom samostanu. I tamo su ih ponudili upravo na dan, na dan posta odličan, bogat, obilan ručak. Oni su sve pojeli. A onda su iziče iz samostana da idu u kuću u svoj samostan. Idući putem, mlađi monah je rekao starijem, ajmo se zaustaviti da popijem vode. A stariji je mu je odgovorio, dječače, mladiću, zar ne znaš da je danas post? A ovaj mu odgovori, pa zar nismo obilno jeli sada tam na ručku? Ovaj mu odgovori, ne, nismo. To je bio ručak ljubavi. Oni su nas ponudili i mi smo iz ljubavi pojeli. Da im pokažemo koliko poštujemo njezi, njihovu gostoljubivost i ljubav prema nama. Ali sad, sad je post i ne možeš ići piti vode. Zanimljivo, zar ne? Znati reći tijelu ne. Samo kad bih tijelo sada, sladolet, čokoladu, kavu, cigarete, Ne. Dragocjeno je u korizmi znati baš to napraviti, reći tijelu ne. Nije li sramota da toliko ljudi da nas puši, mladih ljudi, ali su žena, djevojaka. Znate što to znači unišiti utrobu budućih majki i žena sa cigaretama? I ako pušiš u kući unišiti djecu svoju, sad budu blijeda od toga. Ali sada ti je prilika, dakle, ovo je vrijeme upravo korizme kad možeš reći ne, neće mene zarobljavati cigarete. Ja ću zarobiti njih. Možda si alkoholičar. Sjeti se da je moguće prestati biti alkoholičar. Poznam toliko ljudi koji su prestali piti onda kad su liječnici rekli pa vi imate smrtonosnu bolest. Ako ne prestanete piti, vi ste gotovi za mjesec dana. Kaže mi jedan gospodin, rekli su mi, kaže da mi se već raspada moja jetra. I kaže, već dvije godine ja ne pijem, a bio teški pijanac. Jedan drugi je pušio dugo. I onda je čudaj srce teško oštećeno i pluća. Tako je lako prestao. Kaže, uopće više nema potrebe. Sjeti se dakle u korizmi da zapravo to što pušiš, to što psuješ, to što piješ, to si ovisnik, da je to teška bolest, smrtonosna bolest za tebe. To je nešto što je ubija tvoju slobodu. I ti ne raspolažeš sobom. Ti znaš da time ubijaš svoja pluća i svoja jetra i svoje cijelo tijelo i cijelo svoje biće. I ti nemaš snage da čuvaš život. A život je jedino blago koje imaš. I ne treba ti liječnik kreći, nek ti korizma to kaže, čovječe. Ti ćeš uskoro umrijeti ako ovu korizmu ne napraviš zaokret. Ako ne baciš cigaretu zaovijek, ako ne baciš flašu, i sve što je alkoholno u njoj zauvijek od sebe. Ako ne odbaciš svoju psovku od sebe, ako ne odbaciš stalno svoje prigovaranje svojim brašom drugom, ako ne odbaciš će jedan put da stalno djecu ne upozoravaš na negativu, nego na pozitivno, ljubi ih. Ako ne počneš drugačije ustajati na vrijeme i dolaziti na posao i voljeti svoj posao, propačeš ako ne, ako ne, ne počneš voljeti svoju domovinu, a ne ideologije. Ne stranke u domovinu, nego domovinu. Toliko toga ima, poštovani slušatelji, gdje možemo tako osjetiti, ako me uhvati bolest, gotov sam. I sad je možda jedini, jedini, jedina prilika da to nešto napraviš. Kaže anegdota da je Aleksandar Makedonski, kad je išao u pohode, osvajao je zemlju za zemljom, da je znao kad stane pred jednim gradom i zidinama njegovim upaliti vatre. I onda je poručio građanima u gradu dok gore vatre vi ste slobodni. Neću vas napadati. Kad se ugase, gotovo je, srušit ćemo vaše zidove, provaliti unutra, razoriti vam grad i poubijati vas. Dok gori svjetlo dok je korizma poštovani slušatelju to ti je prilika da se ne ugase tvoja svjetla i da te grijehi džavo i da te razne razne dakle ovaj, negativne navike da te ne unište i ne razore sad je tvoje vrijeme I, imaš li hrabrost i to? sve moguće samo ako odlučiš se kaže da jedan kapelan bio je naime određen za zatvor. Išao služiti svetu misu u zatvor. I onda iza evanđelja uspe, uspinjao se na propovjedalnicu stepenicama. Tama kada je došao do gore stepenice, okliznuo se i stropoštao dolje na glavce. Ostao ležati. A kaže, prepuna crkva zatvorenika smijali su se, kaže, zlobno na to od srca. On međutim... Uzeo k sebi snage, digao se i potrčao u stepenice na propovedonicu i onda rekao, dragi prijatelji i vjernici, evo vidite, ja sam vam htio samo jedno pokazati. Čovjek može pasti strahovito i na glavce, ali se može uvijek dići. Zato ste vi ovdje. Možeš ti biti ne znam kako bolestan, jadan, grešan, ovisnik, stotinu stvari, a sad se možeš promijeniti. Nije tvoja ovisnost od drogi, o marihuani i tako dalje, nešto što tvoja sudbina. Ne, prijatelju, tvoja sudbina je tvoj duh. On je slobodan. I kad se odlučiš, sisne šake, pobjedit ćeš. Heroji ne plaću i kad gube, pobjeđuju. Kad se čini nećeš moći. Ne, samo idi dalje, ne stoji. Heroj ne mole, kaže naš Miroslav Škoro. Stisnu zube i prebole. Stisni zube i ne daj se ta korizma. Post. Post je upravo reći ne tijelu kad ono oće jesti. Kako je dobro već sutra, poštovani slušatelj, na čistu srijedu, možda ne jesti čitav dan. Sjećam se da mi je to bio najljepši dan u životu. Kad su mi došli studenti kao mladom vjeroučitelju i rekli, mi smo odlučili sutra u petak da 24 sata ništa ne jedemo. Hoćete i vi s nama. Sam rekao, dečki, pa ja sam katolik i svećenik. I mi postimo tako da jedemo jedan puta dosita kad je post, a dva puta prizalogajimo. Ha, kažu oni, pa mi tako jedemo svaki dan. Dobro kaže, ako vi nećete, mi ćemo. Ja sam rekao a neću ja biti gori od vas. Ja sam vaš vjeroučitelj i ispred vas. Iako sam imao prije toga i čir na želucu i bezbroj drugih problema sa željucu, ja sam rekao da ja neću jesti. Izdržao, izdržao sam 24 sata. Tek sutra dan sjetio sam se u petak popodne, u uhvatila me kriza, a joj nešto bi trebalo uzeti. Pa kako ću? Pa stiskao sam se. Ali kad sam rekao ne, ja ću dalje, prestalo je mučiti me. Sve bilo dobro. Ali na večer kad sam došao, dakle je prošlo 24 sata, pa sam našao tamo u jednoj maloj kuhinjeci komadić suho kruha, ali nisam nikad slađe nešto pojeo. Prijatelji, nije čokolada lijepa i slatka zato što je slatka, što je tako, nego zato što ti nisi gladan. Ogladni pa ćeš vidjeti kako možeš moliti kruh naš svakdašnji daj nam danas. Tu je ono zapravo što trebamo polako, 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 djelovati i raditi. Post je nešto veliko. Kaže anegdota da je jedan drvorezac dobio zadatak od kralja da napravi prekrasan zvonik za jedno njegovo divno zvono. On je rekao, kralju neka pričeka 15 dana. Kroz to vrijeme on išao postiti. Onda je zašutio. Onda je počeo moliti. Onda je počeo razmišljati. I kaže dok je postio, osjetio je kako se oslobađa tijela i njegovih potreba. Kad je zašutio, osjetio, kako je ne muče koje kakve negativne i slične misli. I onda kad je počeo razmišljati, vidio je kako ga pomažu neizmjerno pozitivne misli. Nakon 15 dana on je pošao u šumu, šetao se šum i promatrao stablo za stablom. I onda je došao do jednog stabla, zagledao se u njega, odrezao ga i on njega napravio taj stalak za zvono. Kažu, svi koji su ga vidjeli da nikad nisu u životu vidjeli tako nešto umjetničko, vrhunsko, izrađeno stablo koje služi za stalak zvon. Kad su ga pitali kako si to uspio, onda odgovoru, eto tako. Znate, kad mi dopustimo da naše tijelo ne govori, nego da govori duša, kad mi ne dopustimo da govore negativne i grešne i zle misli, misli riječi navike nego pozitivno gledamo tada se događa da vaš duh bude jak jer kad je duh jak kaže tada sam ja išao u šumu ja sam u stablu vidio stalak ja sam samo isklesao taj stalak slično kažu za Michelangela da je došao u firencu i da je to jedna velika gromada kamena i da je vlast grada nudila raznim umjetnicima da od toga naprave neki kip da ne stoji badava tamo na trgu gromada kamera. Niko ništa nije mogao napraviti. Svi su odustajali. Došao bi i od toga napravio najljepši, najljepšu statu u kip. Mojsija. I kaže kad je napravio, pitali su ga, kako si to uspio? Michelangelo je rekao, gledao sam u tu gromadu kamena. Ja sam unutra vidio kip koji trebam izraditi. Sve sam vidio unutra. Maknuo sam ovo samo što nije kip, kip sam izvukao van iz kamena. Evo, poštovani slušatelji, čemu služi, dakle, korizma i post? Služi tome da ti svoj duh oslobodiš i kad ti je, oslobođen, kad je tvoj duh oslobođen, a duh je slobodan od prostora i vremena, tada nema granica da vidi u svemu čudesne stvarnosti i da ih onda može ostvariti. Zašto se kaže da su umjetnici i da su razni slikari, kipari i glazbenici, da su oni nadahnuti? Kad su nadahnuti, onda mogu stvarati. Da moj dragi prijatelj koji je slikao prekrasan sliku i govorio Tomislave, ne mogu dok sam nisam nadahnut. Ali kad mi dođe nadahnuće, kad imam potrebu dano nočno, zatvoriti se u sobu i samo slikat, slikat, slikati. Poštovani slušatelji, da li osjećate šta je korizma? To je dolaženje dakle, u tu kreativnost, u tu sposobnost, u to da budeš zdrav, duhom, tijelom, čitavim bićem. I kad si tako zdrav, kad vidiš da ti je tvoj duh zdrav, tada ćeš vrlo rado davati drugima, sve ono što i njima treba. Da ćeš tako mirno moći reći drugima, evo ti, darujem ti, ćeš biti svjestan, na duhovnoj razini si svjestan. Kad daješ, tada dobivaš. Zašto si siromašan? Pa zato što uzimaš. Zašto ti zemlja ne daje dovoljno ovaj, uroda? Zato što, što hoćeš prodati sve, a ne da zadržiš za sebe. Pa mi smo od 45. godine, kad smo bili najsiromašniji ništa nismo imali, sve nam uzeli. Tad smo imali na zemlji uvijek toliko da nismo bili gladni. Da smo mogli preživjeti. I ako ti hoćeš od tvoje tvrtke i od svega što radiš, ima tu uvijek nešto da, da, ti imaš viška i da, postaneš ovaj, bogataš, nikad nećeš biti sretan, niti ćeš biti bogataš, nećeš ćeš uspjeti. Bićeš samo korumpiran čovjek. Jer bogatstvo se i ne može drugačije sreći nego korupcijom. Ali ako ćeš biti pošten, ćeš biti bogat, ali bogata je jedan drugi način, darivanjem davanjem. To će radnici imati vrhunsku plaću. A to je poduzeće imati glasovitost. Svi će o njemu govoriti. A to je nešto sasvim drugo. Ne može vlada koja stalo uzima od naroda na sve moguće načine, ne može ona stvoriti bolju domovinu i riješiti recesiju u zemlji. Ne može nekakav korumpirani čovjek koji je bogataš ima milijarde zarađivati to tako da ne daje svojim radnicima ono što im pripada. I da oni moraju raditi i nedjeljom i danju, i noću. Ne može, to nije naša domovina. Mi smo kršćani, vjernici, katolici. I kako reče nova predsjednica, pomogao mi Bog. Dakle, Bog je onaj koji nam je pomoćnik u našim nevoljama i našim krizama i sigurno će biti dobro. Evo, kako je strahovito, dobro poštovani slušatelj paziti na to. I osobito, treba znati moliti, treba znati se sabrati. Treba znati ne vikat već to na ljude. Mi stalno vičemo nismo zadovoljni na televiziji, na radiju, u, u školi na radnom mjestu, na ulici, u tramvaju, stalno smo negdje mrki, pa zašto? Došao čovjek, o, rabiju, i kaže, rabi, ne mogu više trpjeti. Zašto? Pa zamislite, ja i imamo jednu sobu, imamo osmjeno djece, užasno je, kad to počne vikat galant, pa ne možeš ni spavati, ni jesti, ni piti, ni raditi, ništa, ne možeš doći do glasa. Kaže mu rabi. Jednostavno, imate kozu, imamo lijepo uzmi kozu i do, iz štale izvedi i dovedi ju u tu sobu. O, pa kako ćemo to? Samo izvedi, I onda nakon sedam dana dođi natrag da mi kažeš kako je. Nakon sedam dana dođe ovaj čovjek i kaže, rabi, pa to je nemoguće, pa to je užas, koza smrdi. Urliček, ne, ne možemo mi, pa svi smo blizu smrti i djeca i ja i žena. Dobro, kaže on. Aj sada izvedi lijepo kozu natrag, odvedi u štalu. I ona bi dođe nakon sedam dana. Nakon sedam dana dođe čovjek ponovno. Sav radostan. Vedar. Što je? Pita ga rabi. Rabi. Nikad u životu nismo bili sretnija obitelj. Kako smo sad složni, kako je sada dobro, kako svi slušamo di drugi. Još što uživamo, naspavamo se, dobro jedemo, dobro radimo. Djeca dobro u školju ispjevaju. E vidiš, kaže on, Zar ne vidiš gdje je problem? Znaj da uvijek postoji veće zlo. I kad odbaciš to zlo, vidjet da si uspio. I da mlađi monah je pitao starijega, dobro, kako da ja se riješim svih svojih krivih navika i, i svih svojih grijeha? Ovaj mu odgovori mladi kolega. Lijepo, uzmi jednu pogrešku pa ju ispravi sve druge će se popraviti jer sve tvoje pogreške imaju samo jednu glavu i kad jednu ispraviš sve druge su drugačije poštovani slušatelji toliko toga smo rekli i sad bi samo trebalo zaista iz početka početi raditi zavoljeti domovinu zavoljeti novu domovinu na nebu zavoljeti crku koja te vodi zavoljati društvo i politiku koja te vodi u ovu domovinu i crku koja te vodi u onu. Kako smo mi bogati. Blago nama, Hrvatima.